kroz Travnik putovali. Novo otvoreni hotel od sinoć radi Lipa. Prvi rit došao Gerzonja, Almedina Pipi. Ovdje je kutija ispred mene za pomoć, hvala Zio Mađika. Evo je i on donira za Vardu, našeg malog dječaka. Hvala svima vama koji ste danas tu, dali svoje učešće, svoje prisustvo. A posebna zahvala i organizatorima. 7 11 Hrustova poslali su 500 KM-ova. A smira Jenisi za Erika Gigović, 400 KM-ova za liječenje malog dječaka. Gdje su bilo čuliko?
Dobar ovo je. Šta? Dobar.